Mi smo Vjenci i Anita i šaljemo vam još jedan pozdrav iz udruge Fokus za ovaj tjedan braka. Danas smo ovdje da vam otpjevamo jednu pjesmu, no prije nego što vam otpjevamo tu pjesmu, podsjetit ćemo vas na nešto na što je nas i ova pjesma podsjetila. Svi smo onako oduševljeni jedni drugima kad se tek upoznamo, kad smo zaljubljeni, kad traje taj jedan predivan period zaljubljenosti i leptirića i svega ostaloga. Međutim, to je period koji nekako neminovno prođe. Uđemo u rutinu i prestanemo cijeniti jedno drugo zbog svih onih malih sitnica zbog kojih smo cijenili jedno drugo na samom početku, možda i negdje putem isto tako. Volio bih stvarno vas potaknuti da kroz ovaj tjedan dana, možete ga produžiti na mjesec dana, zašto ga ne bi produžili na mjesec dana? Da si odvojite vrijeme da stvarno pokušate svog partnera ne uzimati zdravo za gotovo. Svoga supruga, svoju suprugu, da se podsjetite koje su sve ono stvari radi kojih ih toliko volite i koje su to stvari koje cijenite oko njih, da pokažete svoju zahvalnost na konkretne načine i da se približite. Da se približite jedno drugima kroz ovaj tjedan braka ili kao što sam već predložio, mislim stvarno ono, želim biti maksimalno obazriv, ali zašto ne bi produžili na mjesec dana, jel? Mjesec braka. I da uložite to vrijeme i da onda gledate svoje odnose kako se poboljšavaju, kako rastu i kako pronalazite novu radost u svom odnosu, jer svi znamo da nekad stvari znaju stvarno postati onako pomalo sive, pomalo neidealistične, ali mi imamo tu snagu i mi imamo tu moć da napravimo nešto u vezi toga i zahvalnost je jedan veliki, veliki dio toga. Tako je, jedan stih u ovoj pjesmi kaže: ti si moj san. I sjetite se kad ste hodali, sanjali ste ga ili sanjali ste ju. Pa ajmo kroz ovu pjesmu, puštajte ovu pjesmu jedno drugome ovih dana i vratite se u to da stvarno sanjate jedno drugo i da budete zahvalni, da budete zadovoljni. Znam da ima puno stvari koje vam idu na živce, ali ajmo biti zahvalni za one stvari koje su dobre, koje su super i zbog kojih je naš supružnik baš onaj koji treba biti s nama. Kao rijeka moru svom, danu mom, sreću si donio. Iz planina nježnosti, pjesmu svih anđela, sad me griju tople boje ljubavi i osmijeh tvoj. Samo jednom srce nađe zlatni sjaj u oku tvoj. Ti si moj san, zvijezdo daleka, smijeh tvoj.
ako ti